Scena Martin Hrvatskog doma Vukovar djeluje 4 godine. Riječ je o amaterskoj družini koja živi za kazališne daske i koja je postavila već nekoliko predstava. Posljednja iz njihove radionice je naziva Publika to voli, koju su odigrali u prepunoj dvorani Doma kulture u Otoku. Nakon odigrane predpremijere u Hrvatskom domu u Vukovaru pa igranja u Sinju, grad Otok je treći grad u Hrvatskoj kojoj je amaterska družina Scene Martin Hrvatskog doma Vukovar izvala komediju Publika to voli za one 18+. Predstava Publika to voli je komedija nastala prema tekstu Woodya Allena. Ovo je naša obrada tog teksta, Old Saybrook. I riječ je o braku, prevarama, ljubavi, naravno sa sretnim završetkom jer publika to voli. Iziskuje kao prosječna predstava koja se radi. Znači normalno vrijeme pripreme predstave, ništa specijalno. Pogledaj, guske su navratile. Divlje guske na lijepom plavom grunjanu. Moja žena ima tu pjesničku crtu. Uvijek je imala, još dok smo bile male. Guske na putovanju sa sjevera na jug. Navratile kod nas da malo predahnu. Brčkaju se tu nekoliko dana pa nastavljaju svoju selidbu. Rekao sam ti da će Vukovar postati in mjesto. A što možemo naučiti od gusaka? Da je ljepota prolazna. Dame i gospodo, moj muž, plastični kirurg. Hvala! Pa moramo zaviti. Molim vas. Za guske? Pa ne. Za Nenada i Suzanu. Sretna godišnjica. Sretno vam! Hvala. Vukovarski glumci amateri predstavu su odigrali pred prepunom dvoranom Doma kulture u Otoku. Trenutno igram u ovoj predstavi kao glumac. Jedan simpatičan lik jednog Bosanca koji u ovome današnjem našem vremenu naravno ima sve odlike jednog pravog muškarca, vara svoju ženu kao i ona njega što vara. I naravno pokušava to sakriti na svoj nesebičan način, ali voli sve znati. Kompleksan lik, zanimljiv. I mislim da sam ga dosta dobro riješio. Nadam se da će se publici svidjeti ova povratna informacija koju smo do sada dobivali iz te predstave je vrlo, vrlo zadovoljavajuća. Znači, to je samo jedan poticaj za nastavak dalje. Zdenka, Dobar dan. Dobar dan, nadam se da vas ne prekidamo. Upali smo samo tako. Da. Ja sam Halid Filipović, a ovo je moja hanuma Zdenka. Znate, bili smo ovdje u blizini pa rekoh, hajde da navratimo. Mi smo ovdje neka živjeli 9 godina. Kako tko? Stvarno? Da, prodali smo kuću gospođi Vudić. Aleni Vudić, slavnoj spisateljici. Da, mi smo ovdje tek godinu dana. Nenad Burić, Suzana, moja supruga. Znamo je, upoznali smo se. Sjednite. Hvala. Ne želimo smetati, mi smo se preselili u Otok, a danas smo došli ovdje malo predahnuti, možda probrčkati se na Dunavu i nastavljamo dalje. Ma molim vas, raskomotite se, osjećajte se kao kod svoje šničiće. Jeste za piće? Jasno, morim. Davide, voziš. Mora se priznati kako je tematika predstave za današnje vrijeme vrlo aktualna. Nerijetko se o njoj razgovara u gradskim i seoskim kuloarima, no ipak sa zadrškom, ali i mišlju da priča ipak neće doći do glavnih aktera. Jasna vara znači svog muža sa šogorom. Jasna nezadovoljna u braku zato što je muž zapostavlja zbog nogometa, znači frustrirana, a i sama malo voli se tako poigrati što muž baš ne podržava, pa eto našla je ko podržava, međutim ispostavilo se da je i on još gori papak od njenog muža. Pogledajte ga, molim vas, kao da se smije. Ja glumim ortodonta Nenada koji ima zapravo vrlo sretan brak, međutim voli tako šarati sa strane jer prilika čini lopova, jel tako? I onda završi sa ženinom sestrom. Ali to se sve onda otkrije i na kraju on ispadne zapravo papak. Za guske? Pa ne. Za Nenada i Suzanu. Sretna
Sretna godišnjica. Sretno vam. Simboličan naziv predstave Publika to voli kazuje da publika prihvaća ovu tematiku koliko god se radilo o tabu temi. Dvorana Doma kulture u Otoku bila je ispunjena do posljednjeg mjesta jer tamošnji stanovnici vape za kulturnim zbivanjima. Često dođemo ovdje u kazalište, volim inače kazalište, pa mi je to najbliže mjesto gdje mogu doći. Evo i večeras sam došla za ovu predstavu, nisam znala ništa ni o čem se radi. Svidjelo mi se kad se to i desi, praštanje, to je velika i prava vrlina, ali to ne možemo sami, nego uz Božju pomoć. Evo to. Dojmovi su odlični, ovo je dobro došlo malo za promjen da se nešto tako događa u Otoku. Mislim, ja sam inače iz Prilaka, ali u našoj toj okolici. Predstava je bila jako dobra i dobro je bilo što je bio naputak da nije baš za mlade, nego da je baš za odrasle. Tako da tematika je malo tako za odrasle, pa mislim da je nije baš za mlađu publiku. Mislimo po ovim dosadašnjim izvedbama da nam je ovo predstava koju publika najbolje prihvaća u odnosu od svih naših dosad predstava. Članovi amaterske družine Scene Martinu u pripremi su za novi kazališni komad koji će postaviti na daske. Tko zna, možda opet zaigraju na otočkim daskama. Šušu, svi već šuškaju oko. Toliko u ovom izdanju emisije Otočki putopisi. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.